Bog svima, ja sam Franka. A ja sam Matej. I trenutno se nalazimo u studiju gdje sinkroniziramo najnoviju glazbenu avanturu studija Disney, Želja. Ali ipak imam slutnje i teške sumnje, tko što, kada, kuda i gdje. Nadahnut Disneyovom čarobnom glazbenom baštinom, film donosi originalnu priču i likove sa 7 novih pjesama koje između ostalih pjevamo Franka i ja. I ovaj film nam zapravo govori o tome da uz velike želje dolazi još veća borba. Neće biti lagan put moj novi, ali svladat mogu sve, to sada znam. No nadamo se da će vas ova priča inspirirati da budete ustrajni i ostvarite sve svoje želje. Ovu čarobnu priču od scenarista Snježnog kraljevstva doživite od 22. studenog u kinima diljem Hrvatske. Ulaznice su u prodaju. Neki bolji svijet, sad za sve nas.